Hvala. Moje pitanje upućujem gospođi Jadranki Kosor. Prije svega, dobar dan i dobrodošli u Hrvatski sabor. Sigurno ste čuli da smo vas danima i tjednima zvali da dođete u Hrvatski sabor i da kažete... Gospodine predsjedniče, ja vas lijepo molim, ja mislim da korektno sam krenula sa postavljanjem pitanja. Dakle, zvali smo vas ovdje danima... ...što imaju i da se u skladu s onim što smo zajednički zaključili ponašamo u tijeku ove sjednice, a i drugih sjednica, naravno. Ili da oporbi uzme mogućnost da bilo što govori u parlamentu, možemo možda i tako. Dakle, zvali smo vas danima da ovdje objasnite izjave vašeg glasnogovornika koji je tvrdio da su oporbene stranke organizirale i financirale nasilje na zagrebačkim ulicama prvog dana opravdanih prosvjeda građana. Niste se odazvali u Sabor, niste ni smijenili svog glasnogovornika, niste se čak ni ogradili od njegovih izjava. To znači da je vaš glasnogovornik govorio ono što vi mislite. Ja vas sad još jedan puta pitam, da li dalje stojite iza tvrdnji vašeg glasnogovornika? Gospođa predsjednica Vlade Jadranka Kosor, izvolite. Hvala lijepa gospodine predsjedniče, dame i gospodo, gospođe i gospodo zastupnici. Pa iz načina na koje Milanka Opačić postavlja pitanje, jasno je da mi se obraća kao privatnoj osobi, jer me oslovila isključivo kao Jadranku Kosor, dakle ne kao predsjednicu Vlade, i kao takvu me očito i zvala u parlamentu. Zna se tko može pozvati predsjednika Vlade i članove Vlade u parlament kako bi nešto rekli, nešto objasnili. Što se tiče glasnogovornika Vlade, gospodina Pavića, on je na upit novinara o dojavama u Vladu, o pismima, o mailovima, o pozivima građanki i građana rekao to što je rekao. Nikoga osobno nije spomenuo, nijednu stranku nije dotaknuo, ali je rekao ono što su činjenice koje su se kasnije vrlo jasno pokazale istinitima, na primjer u napisu Slobodne Dalmacije, koja je pisala o slučaju u Dubrovniku, gdje je čelnik foruma mladih SDP-a i javno, naravno, rekao i priznao da je plaćao to što je plaćao. Prema tome, zaključno, glasnogovornik Vlade govorio je o onome što su bile indicije i o onome što su bile činjenice na temelju, ponavljam, poziva, pisama i mailova. Ali to svakako nije tražilo bilo kakvu istragu Vlade ili bilo kakvo procesuiranje. Svaka stranka u Hrvatskoj ima pravo voditi borbu kako god zna i umije da bi dosegnula svoje ciljeve, a za jasno je tko se u Hrvatskoj trudi sve snage doći na vlast, jer smo vidjeli da su foteljice davno podijeljene. Hvala vam lijepa. Hvala. Gospođa Milanka Opačić, izvolite. Pa moram priznati da sam od jedne predsjednice Vlade očekivala ipak nešto ozbiljniji i bolji odgovor. Vi jeste Jadranka Kosor, vi jeste i predsjednica Vlade, a ova taština vaša i vaša količina bahatosti koju pokazujete prema Hrvatskom saboru bili su isto vrline vašeg prethodnika Ive Sanadera. Budući da ste vi njegova vjerna učenica, doista me to ništa ne čudi.